Šta bi to jedan mojezin trebao da uči od početka do kraja namaza, shodno praksi Allahu poslanika na farz namazima, džumi na fili, teravi i tako dalje. Ono što je bila praksa mojezina Božih poslanika, ali i salatu wasalam, jeste učenje zana i kameta. Ne znam da postoji nešto drugo što moezini, znači mojezini Božih poslanika su činili, tako bi trebali i današnji mojezini da radi, a to je učenje ezana i učenje i kameta. Nažalost, mi živimo u vremenu kada se mojezinima uh, pridodalo mnogo toga da uči, a ono što treba da uči, u velikom broju slučajeva danas vidimo da na džamijama Ezani uči putem uh, znači, uh, razglasa, putem CD-a, putem kaseti. Znači ono što treba da učimo, mi ne učimo, a ono što ne treba, nažalost, Znači se uči i to pod strogu obavezu bez da se od toga odustaje. Ono što je bila praksa uh, mojezina boži ustanika, ali se letu je jeste učenje ezana i, i kameta <clears throat>